Sjednica prva svjetskom prvenstvu sa Marokom. Ovaj, kako ti se čini ta reprezentacija Maroka? Sjeverno Afrikanci nisu oni tipični Afrikanci. Imali su, znamo koji je bio trener, Vah, Vaha je bio trener. Kako ti se ovako čini ta, ta marokanska reprezentacija? Kao prvo pozdrav svim gledateljima i, i čitateljima. Pa Maro, Maroko je jedna ozbiljna reprezentacija i ne trebamo ih apsolutno pocijeniti, nego moramo biti stvarno na oprezu i, i maksimalno ih respektirati. Vaha im je usadio tu jednu disciplinu koja nužno nedostaje takvim reprezentacijama i mislim da su s njim jako puno dobili. Oni imaju skupljeg igrača u ekipi po transfer marktu nego hrvatska reprezentacija. Znači njihov Hakimi vrijedi 65 miliona eura, desni bočni. Hrvatska reprezentacija najskuplji igrač je 60 miliona eura, to je Joško Guardiol. Sigurno da mi imamo kad sve zajedno pogledamo sliku, imamo puno bolju igrački reprezentaciju. Ali ih ne treba pocijeniti jer njihovih svih, praktički svi, svi igrači igraju u Europi. Našim gledateljima i, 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 i normalnom jednom puku koji nisu toliko u nogometu, Maroko se ne čini kao reprezentacija s kojom bi Hrvatska trebala imati problema. Ali oni su jedna stvarno i tekako potentna ekipa, gdje moramo biti jako oprezni pogotovo na polu kontru i kontru gdje su oni u tranziciji sjajni. Oni su u tranziciji sjajni i kad pogledamo e, nastupe njihovih igrača u klubovima, praktički Zijač koji njime je sada taj glavni kreator i ovo e, u Chelseiju ne igra dovoljno, ali on je vjerojatno motiviran. Pogledamo Mazruija koji u Bayernu od zadnje četiri utakmice, bundesligaške utakmice, nije igrao samo zadnje kolo, ima prije toga tri utakmice po 90 minuta, ali igraš u jednom Bayern Minhenu, Hakimi u Paris Saint-Germainu, Buono koji je me, meni osobno među top četiri golmana La Lige i imaju špicu iz Sevilje. Da, imaju špicu koji ne igra previše ove sezone, ali ovoga, to su sve igrači sa jednim internacionalnim iskustvom i s kojima bi mi mogli ako ih ne shvatimo ozbiljno imati problema? E, reprezentacija je došla, došla u Katar sa tim jednim e, preznakom da imamo problem s napadačima. E, Puno je bilo priče oko, oko toga koga će Dalic zvat. E, nisu nam, nemamo ni jednog napadača koji je zabio 15-20 gola u sezoni. Da li vidiš ti tu neki problem sa, sa tom, s tom pozicijom u, u, u napadu i što ćemo sa desnim krilom? Mi imamo Napadače kakve bi poželile skoro sve reprezentacije. Mi imamo enormnu kvalitetu u napadu i uopće mi nije jasno zašto se poteže pitanje napadač, problem napadača. Mi imamo takva četiri napadača da je to strašno. Znači imamo tu različitost. Možda nam ne fali u napadu ja napadač koji puno više traži dubinu, koji bi pomaknuo protivničku zadnju liniju, u njihovih 16 metara gdje bi možda morali, koji bi im poremetio dva stopera, komunikaciju back stoper koji bi tu izvlačio se možda na te na stranu, na, na, bočne pozicije pa vezo dva, tri igrača da pomičemo tu zadnju liniju. Imamo četiri napadača koja zapravo traže puno više loptu u noge. Možda imamo tu, imamo jedan pod navodnicima nedostatak kvalitete da nemamo jednog kako bi se reklo ono ekstra brzog brzanca špicu koja napada dubinu, koja napada prostor. Da bi mogli se otvarati ti među prostori koje i tekako jako dobro koriste e, Kovačić, Modrić, e, Brozović i po meni Majer. Tako da mislim da, da kombinacija Majera na desnom krilu bi bila idealna radi Juranovića da možemo sav potencijal istog Juranovića iskoristiti, a onda iskoristiti Majerovo majstorstvo u tim među prostorima. Jel to onda za Maroko, za udarnu, za prvu utakmicu neka, neka udarna postava desni Bek Juranović i desno krilo majer. Mislim da on apsolutno zaslužuje jednu puno veću pozornost i, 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 i mislim da on i itekako može Hrvatskoj donijeti puno jer je on možda i nepoznanica uh -huh. drugim, drugim reprezentacijama, a zapravo enormno puno nam može donijeti. I za kraj onda ništa koji je rezultat? Pa ja se nadam pobjeda, Hr pobjeda Hrvatske, minimalno 1-0 dovoljno.